Dobro jutro vam želim. Evo, sinoć kasnije na večer sam došao do informacija nekih novih za koje vjerujem da će veliku većinu vas zanimati. Pa sam onda eto odlučio te informacije kao i uvijek podijeliti sa vama. O čemu se radi? Marku Francišković je jučer isticao dvotjedni pritvor i čekala se odluka o puštanju na slobodu ili o produljenju pritvora. Nažalost, opet su mu produljili pritvor do 3.4. jer očito da nisu prikupili nikakve, za sada još uvijek, dokaze koji bi bili relevantni da se prilože u eventualnom sudskom postupku i istražnom sucu koji vodi ovu raspravu. Tako da im je očito još potrebno za sada 2 tjedna da bi pokušali iščupati nešto kako bi to napravili. Marko sam čuo da je psihički i fizički dobro, jedino što je najnormalnije nedostaje supruga i dvoje njegove djece, ali je fizički, psihički jak i trenutno vrlo dobro podnosi sve što se njemu i njegove obitelji dešava i eto, čvrsto vjerujem i nadam se da će tako i ostati. Eto, toliko od mene za danas, za ovo jutro. Lijepo se pozdravljam, želim vam ugodan ostatak dana, čujemo se i vidimo. Bog!